Ja sam jedna od korisnica mjere roditelj-odgojitelj. Bila sam zaposlena i u međuvremenu sam dobila treće dijete. I jedan dan sam dobila samo poziv, radila sam kao administrativni službenik, da mi se ugovor više neće produljivati s obzirom općenito na situaciju koja se nalazi u državi, s obzirom na GDPR, s obzirom na koronu. I rekli su mi da bi možda čak i oni su savjetovali, pošto je mjera takva kakva je, da bih mogla uzeti status roditelja-odgojitelja. Poslije ćemo vidjeti kako će biti, kako će se dalje situacija odvijati. I naravno da sam ja to prihvatila i jako puno nas je dobilo otkaze koje smo došli nazad 3 godine, to jest nisu nam produžili ugovor. Pa konkretno meni ova mjera jako puno znači jer sam sama sa 3 djece kod kuće, podstanar sam i drago mi je da moja djeca mogu imati ono što ja nisam mogla imati, a to je majku koja će dati apsolutno sve za njih i biti kod kuće sa njima. Jer eto, svi znamo koliko se radi i kolike su plaće danas, da jednostavno s jednom plaćom nije moguće preživjeti, a djecu ne vidimo od jutra do sutra. Konkretno, budila sam se u 5 ujutro, pola 6 kako bi djetetu napravila doručak i krenula raditi. Dolazila bih navečer iza 7 sati. Znači, za mene nema spavanja. Mama doslovce od 0 do 24. Najmlađe dijete mi ima 1,5 godine. Svi znamo da su stalno neki problemi oko zubića, oko općenito zdravlja i svega, pa eto, vjerujem da nam je svima teško i ne bih voljela da i dalje se nastavi ovakav rastroj između obitelji i između roditelja, ali svi su mi isto, naša djeca su sva jednaka i voljela bih kada bi drugi izašli i pružili nam podršku jer danas nikome nije lako, stavljeni smo na stup sravlja, ne samo mi roditelji, odgojitelji, nego općenito smatram da su roditelji nažalost građani drugog reda jer kad god dođe do bolovanja ili bilo čega, svi te popreko gledaju, ali ipak djeca su nama svima na prvome mjestu. Isto tako, voljela bih napomenuti da se stalno govori o tome koliko mi koštamo državu, koliko se odvaja od nas. Naime, puno više se odvaja za roditelje koji su u radnom odnosu, jer znate, puno ljudi ne gleda koliko zapravo zaposleni roditelji koriste subvencije, jer 1900 kuna košta konkretno jedno dijete koje je vrtićke dobi, koje koristi subvenciju. Također, djeca koja su mnogobrojna, koji imaju više braće i sestara, a idu u vrtić, oni će dobiti prednost pri samom upisu, te će stoga, nažalost, djeca koje su, znači obitelji koji imaju 1 ili 2 djece će imati manju mogućnost pri samom upisu u vrtić. Isto što sam čula, što ne mogu vjerovati, čula sam informaciju kako više neće biti subvencija za boravak u školi, da će se plaćati puni iznos, što pored ove situacije koju vidimo ovdje je prestrašno. Ne znam, jednostavno nekad ostajem bez riječi jer djeca su naša budućnost. Ja ne znam zašto se to radi i koji je to više cilj. Stvarno mi nije jasno. Evo, voljela bih ovim putem pozvati sve građane i željela bih vam reći kako nema samo grad Zagreb, imaju Vir i Klis. I željela bih pohvaliti ovime i gradonačelnika grada Šibenika što razmišlja svojim srcem i što ne sluša što mu drugi govore i razmišlja racionalno, te također želi da u gradu Šibeniku bude više djece. Ja se nadam da će nam ova mjera ostati jer mi nikome ništa nismo oduzeli. To su naše stečena prava i izabrali su biti kod kuće. Nas u Zagrebu ima 5793 koji koristimo ovu mjeru. Neki nas optužuju da samo mi koji imamo 3 i više djece vrijedimo u ovom gradu. Ali ne, ljudi, oni su vas samo zatrovali sa svojom pričom. Nama je svako dijete jednako bitno i važno i za to se borimo, te i tako želimo stopirati prijedlog za smanjivanje novčanih pomoći za novorođenče. Jer opet ponavljam, nije isto imati 1, 3, 5 ili 9 djece. A pazite apsurda, u to su vas uvjerili ljudi koji imaju pse i mačke, te javno uspoređuju to dvoje. I govore, sole nam pamet, koliko koje dijete troši. Sva djeca zaslužuju isto, ali nije isto kupiti 1 i 3 tenisice od ovih malih plaća koje mi imamo.
je grad Zagreb 2016. godine ponudio mogućnost da jedno od nas bude potpuno posvećeno odgoju naše djece, mi smo o tome dobro razmislili i prihvatili smo to. Ponudu smo prihvatili prvenstveno zbog njene dugoročnosti. U mjeri smo prepoznali određenu financijsku sigurnost za vremenski period u kojem će uz naš puni angažman naša djeca stasati i razviti se u samostalne mlade ljude. Tada smo imali 6 djece. Zahvaljujući odobrenoj financijskoj potpori grada Zagreba, podigli smo i dugoročni kredit. Njime smo naravno poboljšali naše životne uvjete. Proširili smo obitelj za nova 3 člana.